ti uvijek možeš dovesti igrača. Dobro, sve jedna dobra godina svima, još mislim danas se može svakome čestitati. Ja, danas sam sazvao za mene u prva preskonferencija ovdje u novom uredu i ne mogu drugačije nego moram odpočeti tako da imamo danas preskonferenciju, kako rekao, neke nove postupke i neki novi napredak u Šibeniku, a komuniciramo. I B, da vas možda uvjerimo od toga da nije samo ovaj novi ured u koji sjedimo vrijedan da igra u prvoj ligi, nego da imamo neke druge stvari koje smo još planirali, koje planiramo i dalje, koje smo napravili. Da HNK Šibenik se vrati tamo gdje jeste i da kako kod vas uvjeri da smo na pravom putu. Zato smo naglasili u pozivnici za ovu preskonferenciju da ćemo možda danas više pričati o maloj strategiji i u Šibeniku, ali u cijelom našem pogonu SEH, gdje još imamo dva kluba nogometna u Austriji i u Berlinu, da to sada sve više i više povežemo i da to dobije, kako rekao, sada ne sliku da imamo pojedinačne klubove, nego da to sve više malo spajamo i od toga nastane nešto što se zove strategija u svemu, gdje Šibenik treba igrati važnu ulogu. Nastavili smo rad, nastavili smo sve dalje. Ja mislim, sportu ste čuli u ponedjeljak dosta od Marija, šta se radi, gdje sada krećemo, koji su nam ciljevi. Vezanje ima samo jedan cilj i taj cilj je naravno ulazak u prvu ligu. To nema tu više, pogotovo nakon ovih prvih utakmica, nema tu puno lamentiranja i mišljenja može, to možemo ostati, nego to je imperativ ovu sezonu. Sve da nam Jurivat bježi 5 bodova, ali doživili smo samo prošlu sezonu šta znači 7 bodova biti naprijed i šta se sve može dogoditi. Ima dosta utakmica, ima dosta bodova, skoro 50 za podijeliti, tako da smo mi svi ovdje jednog mišljenja, HNK Šibenik treba ući u prvu ligu i mi smo uvjereni da će HNK Šibenik ući u prvu ligu. To nije nikakav pritisak prema stožeru, prema Mariju, prema trenera, svima, ja mislim da je to naš cilj od nas sviju. Ali eto, dosta priče, hvala vama svima na dobrodošlici i stvarno sam bolje se osjećam kad doma i prihvaćen od svih, tako da ćemo, ne bi ti ja puno obećavati, ali eto, dosta iskustva imam i igračkoga i trenerskoga, tako da sam spreman i ja svo to svoje iskustvo i znanje prinijeti na naše momke, na našu omladinu. I ja mislim da je to svima u interesu da šta više budu na sportskom terenu, bilo kojem, da će manje imati vremena za ludosti i da ćemo imati jednu jako i da imamo mi kao treneri jednu jako odgojno obrazovnu obavezu i da ćemo to uspjeti. Tu da se djelajući bolnice sredstvo. Ima dosjećaj sam kaj